Ova tribina što se nalazi za nas da je sigurno veliko ostvarenje kako za klub, tako za naše navijače. Žalosno je da je gledamo prazno. Sigurno da kad bude, ako Bog da puno, to će biti naš 12 igrač što je cijelo vrijeme bio i sigurno da nam nedostaje navijač, pogotovo sad klub sa ove nove tribine koji će sigurno biti još bolji i veći. I evo, zaista jedva čekam da dođe taj dan da se naša publika vrati i radarmi da se vrati na tu tribinu. Thank you.